Dobar večer. U Glazgovu traje konferencija UN-a o klimatskim promjenama. Spomenuti su neki važni rokovi, 2030. godina, 2050. 60. Klima se promijenila zbog našeg djelovanja ili bi se i inače s nama ili bez nas promijenila, to je upitnik. Klima je prva tema. A druga, u domaćim kinima nećete vjerovati osim srpskih hitova i Pokoj naš film. A bili smo vam dobri, Branka Šmita s Reneom Bitorajcem u naslovnoj ulozi. Tema je braniteljska, ratna, socijalna i čak kulturna. Lana, što se tiče ove konferencije o klimi, može li se samo tako jednostavno jednim klikom proizvodnja električne energije iz ugljena napustiti metan koji navodno proizvode krave, to jest hiperprodukcija. Može li se preći na neke druge da se kravama, ne znam, omogući druga prehrana, da im se stave maske, što se sad navodno kreće s tim maskama. Laboratorijski uzgoj mesa. Može li to samo tako odjednom se dogoditi na ovom svijetu i da, ne znam, 2050. imamo da CO2 svedemo na nulu? O tom potom očito je da ne može, jer da može onda bi dogovori koji traju već dugo vremena, ovo je 26. UN-ova konferencija o klimatskim promjenama, onda bi neke odluke već bile donesene i mehanizmi njihove implementacije bi već postojali. Ali ono čemu mi svjedočimo je to da se puno govori, a da se zapravo malo toga napravi, a s obzirom na situaciju u kojoj se trenutno nalazimo. I više manje te konferencije o klimatskim promjenama izgledaju tako da se oni dogovaraju da će se dogovoriti, a ti dogovori nikako zapravo. Ali što s ovim rokovima koji su zadani? Rokovi su nužni. Dakle, mi imamo IPCC ova izvješća, imamo konsenzus u znanstvenoj zajednici. Mi se više ne pitamo da li je čovjek utjecao na klimatske promjene koje se događaju sa ili bez čovjeka, ali mi znamo da situacija u kojoj se danas nalazimo jest zbog antropogenog utjecaja na klimu. I mi imamo određene, tako reći, datume, tako reći deadline, rokove koje bi morali ispoštovati ukoliko želimo zadržati globalno zagrijavanje ispod 1,5 stupnja, što nam je ključno ukoliko želimo zadržati uvjete života koje trenutno imamo i ukoliko ne želimo klimatske promjene takvih razmjera koje više nećemo moći kontrolirati, koje više nećemo moći predvidjeti, koje, kao što se govori i na ovoj konferenciji, kao i onima prije nje, će dovesti ne samo do zagrijavanja, do globalnog zatopljenja, nego i do promjene u smislu ekstremnih vremenskih uvjeta, više požara, poplava i tako dalje. Tako da su ti neki rokovi dani prema onome što je znanstvena zajednica donijela kao konsenzus da je nužno napraviti. To je naravno napuštanje, to je naravno sprječavanje emisije CO2, ali isto tako metana koji se pokazuje kao jako velik problem, a kojeg ne proizvode samo krave. Metan se proizvodi izgaranjem plina također. Tako da je cilj i napuštati plin kao izvor energije, ugljen naravno, što su i zemlje G20 donijelo odluku u Rimu zapravo pred samo ovu konferenciju. O puno toga se priča, puno rješenja se stavlja na stol. Međutim, to i sve ostaje u domeni dogovora. Mi još nemamo ni mehanizme provjere onih dogovora koje smo imali na Pariškom kopu. Tako da sve to, ovo što si pitala, možda da se vratim na to na početku, je li moguće tek tako? Pa mislim, tranzicija na obnovljive izvore energije je moguća i nužna. Ali da će to ići tek tako, neće, zato što tu još ima 1000 drugih faktora. Tu su utjecaji na društva, tu su utjecaji na ekonomije. Tu su utjecaji i silnice koje utječu na sve to jako veliki. Imamo lobije, industrija fosilnih goriva koje dalje ne žele popustiti, koji dalje guraju svoju priču. Ono što se meni čini ključnim za shvatiti jest da nas nikakva rješenja, niti tehnološka, niti dogovori nam ne mogu pomoći ukoliko mi sami ne shvatimo da nam je nužna
promjena. Emisije se naime mogu smanjiti ako se odustane od stalnog gospodarskog rasta temeljenog na neodrživom razvoju, prelazak na obnovljive izvore. Mi moramo shvatiti da naša zemlja ima ograničene prirodne resurse i da naš način trenutni života troši puno više nego što resursa postoji i uz to proizvodi puno više otpada nego što mi na ovoj zemlji možemo zbrinuti. I zato mislim da je ključno zapravo shvatiti da je naš način života kakav je sad neodrživ i da je to ono što prije svega moramo mijenjati. Kako to mijenjati? Dobro, Lana, hvala ti za sada. Aleksandre, kako, Lana je spomenula način života. Kako će se pojedinci ili kolektivi uopće odreći bilo čega iz svog života, životnog stila zbog budućnosti? Pa prvo bi im neko trebao reći čega se moraju odreći. Ovo je bilo kraljevstvo općih mjesta, cijela konferencija i nad njom je lebdio duh zloglasne Grete, eko duh, a on se očituje u tome da se puno govori, da se emotivno ucjenjuje, da se paranoizira, da se patetizira, a da ni u jednom trenutku netko ne kaže konkretno što to znači. Mislim, rok sam po sebi ne znači ništa, 2040. je broj. Stvar se dodatno zahuktava kada se ima na umu da većina predstavnika država koji sudjeluju su predstavnici kakvih takvih demokratskih sustava. Što znači da oni imaju svoje domaće publike pred koje moraju izići na prvom sljedećem izbornom ciklusu, ako ne i prije, da tu postoje sindikati koji u svakom trenutku mogu izići na ulice, da tu postoje ozbiljni udarci po proračune tih država. Na odgovor na tvoje pitanje, da, može se. Može se odmah ukinuti i sagorijevanje ugljena i benzina i dizela i ispuštanje metana i zagađenje rijeka i potoka. Može se to napraviti odmah. Sve se može napraviti odmah uz određeni u ovom slučaju ogromni trošak. A njega treba ljudima komunicirati. Kako to izgleda? Ako to želiš napraviti u jednoj nacionalnoj državi, izađeš pred ljude i stručnu javnost, a bilo bi dobro imati stručnu javnost i uza sebe da bi ti argument bio jači, i kažeš, time direktno gubimo nekoliko desetaka ili stotina tisuća radnih mjesta u ovom, ovom i ovom sektoru. Njih ćemo amortizirati podjelom troška gdje će središnja država snositi ovaj trošak, korporacije će snositi ovaj trošak, a iluzija je da se to može napraviti bez da trošak snosi i takozvani mali čovjek, odnosno neki prosječni porezni obveznik, jer također ovaj gretistički duh koji ima uvjerenje da se eto može sve sprašiti bogatima na račun, odnosno da će oni, da oni mogu preuzeti kompletni trošak, je iluzija. Em se to neće događati istovremeno, pa ta famozna bogata osoba može pobjeći na drugi kraj svijeta pa napraviti još dublju rupu u proračunu i tih novaca u tom smislu nema. Što znači da moraš doći pred ljude, pred svoju javnost i reći uvodimo 5%-tni porez na vaš dohodak koji će amortizirati izgubljena radna mjesta, ljude koji doslovno ostaju bez kruha preko noći, ako se to radi odlučno, a može se napraviti, otvaranje novih radnih mjesta, ulaganje u tehnologije ove i one, namirenje, ne znam, sindikalnih zahtjeva i slično. To nitko naravno njih neće napraviti, nego što oni rade? Oni dođu tamo, opale par selfija preko Twittera, malo nešto otrkeljaju. Dođu avionima, automobilima. Da, to su uvijek odsudne rečenice. Vrijeme je sad, više nije 5 do 12, nego je minuta do 12, a onda će biti sljedeći put sekunda do 12. A stalo im je točno toliko da zaspu na tim panelima, pa ih se onda snimi kako spavaju na tim klimatskim panelima, vrate se doma i sve se događa. Dobro, sve ti sad ovo govoriš o ovo gdje su bili čelnici država, ali konferencija traje sad znanstvenici tamo. Ista takva konferencija je u prosincu, ako ne i ambicioznija, trajala i u prosincu 2009. u Kopenhavnu. Također su se šepurili, Obama je tamo plesao praktički balet sa novinarima, nije se dogodilo ništa. Sve ovo što sam rekao, svi ovi šokovi koji bi trebali biti isporučeni domaćoj javnosti, pomnoži ih sa 200. I zato imaš otprilike 200-tinjak država. Ne zagađuju naravno sve jednako, nisu sve na jednakom stupnju razvoja. Ali one koje su na nižem stupnju razvoja, jer ovo se događa zbog razvoja, znači nije plaćena cijena zagađenog okoliša, zato jer eto se netko urotio nekakvi tamo mrski kapitalisti, nego je to cijena razvoja i od toga su profitirali milijuni, stotine milijuna ljudi. To je, da ne govorimo o oportunitetnom, u ovom slučaju ne trošku, nego benefitu eliminacije gladi, umiranja sa 20-30 godina i slično, da sad ne idem u te peripetije. Sve ovo, čak i pod uvjetom da su ti sve države demokratske, da ti sve te javnosti to izdrže, da ti odobre to na izborima, a što je sa autoritarnim sustavima koji bi tek mogli provesti
a pogotovo onima koji snažno zagađuju, poput Narodne republike Kine, a to je slon u sobi. Oni ne samo da neće tamo biti, ne samo da ih je briga za to, nego još fino onako nasitno ubodu u Ameriku, pa joj kažu u svom priopćenju, vi nama dajete neke preporuke za poštivanje ovoga ili onoga, pa vi ste sami prekršili svoje preporuke od prije 10 godina, od prije 20 godina, od prije 30 godina, onako baš ih cinično šutnu sa strane. U tom smislu, ufati se u sve to, mislim da je potpuno uzaludno, a ono što nas može spasiti na dugi rok, u ovom slučaju možda čak već na srednji rok, je tehnologija. U tom smislu ja sam antropološki blagi pesimist, ali sam izraziti tehnološki optimist u smislu. Imaš problem pitke vode, desalinizacija. Imaš problem spaljene zemlje zbog porasta temperatura, uzgoj povrća ispod zemlje. Imaš problem krava ali metana. Ali bogate zemlje moraju bilijune uložiti u manje razvijene. Za početak u sebe, a onda da, u nerazvijene, jer same nisu još prešle na taj način proizvodnje. Postoji rješenje. Imaš problem ugljikova 4 oksida u atmosferi. Postoje umjetna drva od kojih svako može usisati 1000 puta veću količinu ugljikova 4 oksida iz atmosfere. To nisu razvijene tehnologije još. Ne, one postoje, samo nisu rentabilne jer jedna jedinica košta $25,000. Umjetno drvo koje je razvijeno može 1000 puta više. Nije li blesavo da mi radimo umjetno? Ja isto imam, nadam se, u tehnologiju i tehnologija nam je pomogla i s ozonskim rupama. Dakle, ne odbacujem tehnologiju kao takvu, ali mislim da naprosto bez promjene paradigme i razumijevanja sustava kao sveobuhvatnog unutar kojeg živimo, ekološkog, nema dalje. Mi pričamo o umjetnim stablima, a radimo deforestaciju koja je ogromni problem. Ali ovo zvuči ovako lijepo poetski, ali tebi za posaditi 1000 drveća, imati teritorij na kojem ćeš posaditi 1000 drveća dok ona niknu, dok se ona razviju, ti ovo svaku umjetnu biljku možeš staviti u Los Angeles na svaki neboder. Samo je problem što nije rentabilna. Jedna jedinica trenutno košta $25,000. Ali se može, što znači da tehnologija postoji. U to tom smislu, mogu bogati. A šta sa zemljama koje ne mogu si ni, pa evo, recimo, koje ni uđu, cijepivo nabaviti? Kada stvar uđe u masovnu proizvodnju, onda imaš na snazi poprilično specifične ekonomske zakone koje se zovu ekonomija obujma i razmjera. U tom smislu, jedinična cijena svakog tog proizvoda tehnologije dobiva daleko, daleko nižu jediničnu cijenu, a to ti ne isključuje ni donacije. Svi od njih mogu pokazati i određenu solidarnost, ali džabe sve to, džabe će se krećeti ako imaš zagađivača broj 2, a uskoro ako ne već broj 1 na svijetu kojeg za to baš briga. U tom smislu tebi bi trebala svjetska vlada, autoritarna vlast, eliminacija svakog oponiranja po cijeloj vertikali od donošenja odluke do dna, a to se neće dogoditi. U tom smislu radije bih odigrao karte na tehnologiju nego na cviljenje, kmečanje i ucjenjivanje. Još jedna stvar, samo tren. Isto jedna važna stvar. Stabla nisu tu samo radi emisije CO2. Stabla imaju svoju ulogu u ekosustavu. Ako ćeš ti mijenjati stabla, prava stabla, s umjetnim stablima, imamo li mi studije koje će pokazati utjecaj na ekosustave gdje će se to raditi, kako će se to raditi? Dakle, imamo stvar studije, je u tome da mi nemamo, mi te tehnologije još nisu ni razvijene dovoljno, niti imamo toliko vremena da ih razvijemo. A ono što je problem je što uporno odbijamo shvatiti da mi moramo početi shvaćati svijet u kojem živimo kao cjelinu, u kojoj svaka karika... Opa, ni manje ni više nego kao cjelinu. Ali jest, jer je ali cjelina. Koji utjecaj na ekosustav? Postaviš takozvano umjetno stablo, ne postaviš ga u park sa djecom gdje će oni, ne znam, cucalati silici, nego ga postaviš na stambenu zgradu, postaviš ga kraj zagađenih prometnica, postaviš ga kraj spaljene zemlje i ono radi svoju ulogu. To tebe ni u čemu ne spriječava da ti i dalje sadiš drveća, da imaš parkove, da imaš cijelu holističku scenu života. Dobro, kad smo kod stabala, evo, naša politika, naš premijer je u Glasgowu predložio, to jest obvezao se vjerojatno, da će Hrvatska posaditi 1 milijun stabala godišnje, čini mi se, u valjda urbanim dijelovima. Šta mi još možemo? Možemo kontrolirati, mi kao Hrvatska, možemo kontrolirati kršenje, Hrvatske... možemo ugasiti Plomin 2, možemo izgraditi nuklearku, recimo još jednu sa Slovenijom, jel se slažeš ti, jel bi to bilo dobro za Hrvatsku? Pa evo počet ću što možemo. Dakle, sve na razini Hrvatske što se događa ili može se događati, pogotovo ne u našim svakodnevnim životima, reciklaži i inim pojedinačnim postupcima. Dakle, sve što se odvija na razini politike ili našega premijera koji nešto najavljuje u svijetu, se može tumačiti više kao jednu
jedno ispunjavanje rituala koji se zahtijeva od čelnika svih zapadnih i demokratskih država, pa tako i mi ritualno, ceremonijalno iznosimo neka obećanja koja možda ali hoćemo, tome, možda nećemo izvršiti, radi a kako, tome, god, kako god ispalo, neće ni na koji način bitno utjecati na globalnu klimatsku sliku. Dakle, ono što je bitno što se zaštite okoliša tiče za Hrvatsku, to je primjerice konkretno ne globalno zatopljenje. Naravno, to je bitno, ali na makro razini na koju Hrvatska ni na koji način ne može utjecati, nego je bitan naš okoliš. Dakle, zaštita prirode u Hrvatskoj, dakle, hrvatsko podmorje, životinjske i biljne vrste i tako dalje. I ono što je povezano, dakle, i sa poljoprivrednim životom u Hrvatskoj i sa turističkim podvizima Hrvatske, to je ono svakodnevno, realno i konkretno čemu se možemo posvetiti. Što se tiče nuklearne energije, čini se da je ona dobar način zaštite okoliša, jer sama po sebi ne zagađuje. Ona može biti opasna ako se njome loše rukovodi u polupropalim sovjetskim kontekstima, kao što je onaj černobilski, gdje je naravno bez ikakve odgovornosti, stručnosti, službe uz dodatak alkoholizma došlo do posvemašnje kataklizme, ali u nekim normalnim okolnostima toga ne bi smjelo biti. Naravno, ako ćemo biti neodgovorni, onda iz svega može proizići katastrofa, ne samo iz nuklearnih elektrana, nego doslovce svega. Dakle, kad razmatram ova pitanja, meni se čini da postoji jedan snažan parareligijski apokaliptičarski naboj koji lebdi u zraku i poput onih proroka iz odmetničkih kultova koji su proteklih desetljeća najavljivali uvijek nove i nove datume za smakove svjetova koji se nikada ne bi obistinili. Tako se od 70. godina do 2000. kao eto, prijelomne i simboličke godine, pa sada do sredine stoljeća, najavljuje globalna kataklizma ako ne dođe do korijenitih promjena. Pri čemu se onda u to sada upregnula i medijska propagandistička mašinerija koja, dakle, svaku prirodnu katastrofu odmah povezuje u taj makronarativ klimatskih promjena, sata koji otkucava i te svjetovne apokalipse koja slijedi. Ja se slažem da treba imati dozu fatalizma kada se govori o ovakvim pitanjima, ali čini mi se da je fatalizam ovdje pogrešno usmjeren, da je fatalizam ispravnog tipa svijest o kontinuitetu klimatskih promjena. Dakle, kroz čitavu povijest Zemlje kao planeta, mi nemamo jedan savršeni sustav koji se sada počeo kvariti, nego živimo u ogromnim, to jest planet Zemlja, kroz eone živi u ogromnim ciklusima smjene toplih i hladnih razdoblja, koja su po sebi ispremrežena onim što se zove malim ledenim dobima ili malim globalnim zatopljenjima. A što misliš ovo malo za Zemlju razdoblje u kojem smo mi kao zagadili? Da li je to možda preubrzano dovelo do nekih promjena? To je nedvojbeno pridonijelo općoj slici okoliša. Međutim, mislim da to više utječe na onu svakodnevnu razinu uništenja prirodnih i životinjskih vrsta, negoli primjerice na promjenu temperature na Zemlji, koju primjerice, ako sam dobro shvatio, akademik Par smješta i u kontekst postupnog udaljavanja Zemlje od Sunca i nekih procesa koji postaju u biosferi neovisno o ljudskom učinku. Ljudski učinak postoji, međutim, ovdje ne treba govoriti samo o lobijima fosilnih goriva, nego i o takozvanim zelenim lobijima koji također žele nametnuti svoju vrstu samoodrživih ili tobože samoodrživih načina kako bi, naravno, dakle, prozaično rečeno, oni na tome profitirali. Dakle, nemamo s jedne strane šačicu iskrenih pravednika nalik maloj proročici Greti Thunberg, nego imamo sukob više lobija. I znači, zelene politike i zelene tehnologije su u biti možda, one su samo jedan od lobija, postoje i nuklearni lobiji, postoje i fosilni lobiji, oni su svi u međusobnim sukobima. Čini mi se da smo previše fatalistički u smislu ako mi sada nešto ne promijenimo. Najobičniji mali čovjek. Najobičniji čovjek je kao i uvijek meljug ako tači povijesti. Dobro, hvala. Marijana, ne znam jesi čula da Danska predvodi, opet da, u Danskoj nešto posebno, predvodi savez bez plina i nafte,
čije bi se čelnice obvezale na postupno ukidanje, znači, to jest proizvodnju fosilnih goriva unutar svojih granica. Pa kako recimo riješiti, kako ljudima odjednom oduzeti isto naftu? Ne znam, recimo konkretno primjer Zagreba. Zagreb se grije na plin. Cijeli Zagreb se, termoelektrane su... A krade se sjeverni plinovod. Mislim, Njemačka u tome sudjeluje, Europa u tome sudjeluje. Mislim, jasno je koliko smo ovisni trenutno o fosilnim gorivima. Što se tiče ovog što je Matija govorio, ja mislim da je razumno reći da je konsenzus većine suvremenih znanstvenika da čovjek utječe u klimu. Na klimu, i glavni argument je zato jasan, je nikad u povijesti se nije toliko uskladištenog ugljika izbacivalo u atmosferu. Uvijek je život tako, život na Zemlji je utemeljen na ugljiku, baziran na ugljiku. Uvijek je išla određena količina ugljika na razne načine u atmosferu, ali je postao način da to bude jedan ciklus. A sada smo daleko izašli iz tog ciklusa. Akademik Par je izašao u javnost sa toliko sumanutih teza i uvijek je bilo krekpotova koji tvrde suprotno od njihove struke da stvarno nije se dobro pozivati na njih. Bilo je i oni koji su tvrdili da je pušenje sasvim dobro za zdravlje, čak i za trudnice. Uvijek je bilo oni koji su pokrivali određene interese. Istina je, to se slažem, da postoji danas snažna ekoindustrija, ekokapital, i kažu da je ova konferencija o Glasgowu izgledala kao, s jedne strane, kao tržišni sajam ekotehnologija. Dakle, u sistemu kapitalizma uvijek je profit ona glavna stvar. Po meni je problem toliko snažan i kompleksan i nadilazi, gotovo da nadilazi da se sve velike svjetske glave, stručnjaci ujedine u tom cilju, gotovo da nadilazi mogućnosti rješenja, zato što su ekološki sistem i ekonomski sistem ovdje upleteni, a oba su ekstremno kompleksna. Mi nemamo ekonomiju kao toliko točnu znanost koja može predvidjeti sve, jer jednostavno previše varijabli koje su nepredvidive ili koje se apstrahiraju iz modela. Imamo puno modela, ali nijedan nije savršeno točan. I problem jest u tome što problem zahtjeva svjetsku koordinaciju, a te svjetske koordinacije svjetske vlasti nema. S jedne strane imamo Indiju, Kinu, koje rastu na temelju zagađenja, a mi smo, mislim, zapad, Hrvatska je tu na margini, je narasla zato što je u prošlosti zagađivala, pa možda sad može smanjivati to zagađenje lakše nego oni. S druge strane, najviše pate ljudi u Africi i dio migracija je uzrokovan ekološkim katastrofama, čak, koji nisu uopće profitirali. Neki čak, samo da se ubacim ovu tezu s migracijama koja je zanimljiva, neki čak progone vještica u srednjem vijeku u Europi pripisuju malom ledenom dobu koja je tada vladala. Zanimljivo. Moguće, nisam, bavila sam se progonom vještica, nisam naišla na tu tezu. Što si s time htio reći, oprosti? Pa ništa, htio sam samo reći, zanimljivo. Postoji šaroliko zanimljivih teza koje možemo utemeljiti više ili manje o tome kako sve istina. Klimatske promjene mogu... Ovo je napisati. Istina je da je život, način života koji je postojao u Africi u nekim područjima, bio održiv i postao je neodrživ, što jest generiralo određene migracije. Migranski valovi istiskuje stanovništvo. Migranski valovi ovise i o političkom stanju, o džihadističkim režimima. Dio motivacija, nisam rekao svi. Koji nisu izravno, ne repliciram više Lani nego tebi, koji su, čini mi se, malo važniji uzrok nego klimatske promjene. Ovo je jedan od. Paradoks u tome i cinizam, ironija su tome da oni koji se nisu uopće, dakle da postoje ljudi koji se nisu uopće okoristili rastom koji je plaćen zagađenjem, a plaćaju najveću cijenu jer je njihovo stanište uništeno. Dakle, njihov najekološki način života postaje nemoguć, već postoje potopljena mjesta. Dakle, a naravno da nema nijedno društvo, niti jedan politički sistem koji bi mogao izvesti ono što je Aleksandar rekao u ovom kontekstu, pa da kaže, znate, tamo ljudi stradaju, problemi su takvi i takvi, a trošak promjene je takav i takav. 5% plaće konkretno. Da, zato što jednostavno niko nije spreman, ne niko kao pojedinac, ali niti jedno društvo nije dovoljno zrelo i spremno. Čak i ako jesu pojedina društva, većina nije, najveći zagađivači nisu,
da bi se toliko promijenili na vlastitu štetu, da bi sažalili nekog, da bi sačuvali ili pomogli nekom koji je u puno lošoj situaciji. I mislim, sve ono što je pregovarano tamo, na kraju ispada da će klimatske da će sva regulacija u ovom sistemu biti takva i sve akcije će ići u smjeru toga da će se mijenjati koliko toliko da se ne našteti kapitalu i gomilanju profita, a neće se stvari mijenjati ako će to naštetiti kapitalu gomiljanu profita, što ne mislim, kad to kažem, ne mislim da je moguće samo penalizirati najbogatije, ali je nužno, ali oni imaju moć donošenja odluka, nemaju moć donošenja odluka. Meni je sasvim jasno kad su se žuti prsluci bunili jer im je povećana cijena benzina, jer žive van gradova za razliku od privilegiranih, moraju putovati na radna mjesta. Ali ponovno imaš isti problem, jer moraš globalno penalizirati istovremeno da ta firma nema gdje pobjeći i izbjeći tu penalizaciju. Kako ćeš, recimo, ti njega penaliziraš u nekoj od nordijskih država, on odlazi u Singapur, Južnu Koreju. To što je Evropa postala manji zagađivač od Kine i Indije, dijelom je zato što je izvela svoje prljave industrije na daleki istok. Mislim, to je tako. Jednostavno, ljudi s jedne strane su toliko iracionalna bića na razini društvenosti da vide da idemo u provaliju, a s druge strane mislim da postoje mnoge strategije izbjegavanja toga i jednostavno ne postoji. Za sad nismo izumili sistem koji bi natjerao ljude da se globalno odreknemo nečega da bismo sačuvali. To bi bio pravi test solidarnosti. Kao kod svih fundamentalnih, evo jedna rečenica, kao kod svih fundamentalnih stvari zapravo se ne može pomoću sustava ništa riješiti ni na kakvoj kolektivnoj razini. Pa sistemski problem se ne može riješiti mimo sistema. Riječ je više o, mislim da će se Lana složiti, preobrazbi svijesti na razini pojedinca i kritičnoj masi nego nekom političkom rješenju. Problem je sistemski. Problem je sistemski, a svijest pojedinca je u velikoj mjeri uvjetovana društvenim sistemom u kojem odrasta. To je to što želim reći. To su naprosto procesi koji su dvosmjerni. I društvena svijest uvjetuje i sistemska rješenja i sistem zapravo uvjetuje i društvenu svijest. Sve oko nas je dakle u međupovezanosti. Trebamo to je ono što mi trebamo svijesti o povezanosti, o tome kako stvari funkcioniraju, što se može napraviti. A ljudi na imaju svijesta. Šta će kad moraju doći na posao? Ne znamo mi imaju li ljudi svijest. Govorimo o toj razini svijesti. Ne mislim da je pojedinac glup, nego da smo zajedno, nismo toliko harmonizirani da možemo donijeti kolektivne odluke koje su najbolje za većinu i koje bi pravilno raspodijelile trošak. Ne znam imaju li ljudi svijest. Svijest se pokazuje vrlo konkretnom individualnom odlukom. Daleko od Bidena, Johnsona, Grete. Evo ti konkretan primjer. Kažeš u redu, penalizirat ćemo i hrvatske superbogate i hrvatski prosjek. Ajde, možda izuzmeš siromašni. Sad recimo neko ima neto plaću 8.000 kuna. I ti mu kažeš da ćeš ga penalizirati sa 5%. Mislim, penalizirati, odnosno nećeš koristiti taj riječnik PR-ovski, nego on će doprinijeti momentalnoj i odsudnoj borbi protiv klimatskih promjena. Znači, 5% na 8.000, on 400 kuna mjesečno bi se trebalo. Naprimjer, ti istovremeno... Ali to plaćamo prilikom registracije vozila, plaćamo tamo neku... To je jedan vrlo kompleksni sustav preljevanja iz šupljeg u praznog, ali ja ti sad pokušavam stvar pojednostaviti da vidiš što bi bilo testiranje solidarnosti i te mitske svijesti. Kažeš ovako, Tedesco me 400 milijuna odrežeš, neku uloži u borbu protiv klimatskih promjena. U sadnju drveća, na primjer. Ivanu Ivanoviću 400 kuna. Da se Ivan Ivanović ne može vaditi na to da ne plaća ništa, ali koji bi ti bio odgovor? Neće on platiti 400, on želi platiti nula, ali neko plati milijardu. U tom smislu, kultura je tu jako bitna, kulturološka potka. Nije samo koliko će se kome uzeti novaca, nego je stvar da bi trebalo ići prema tome da se nametne recimo kolektivni prevoz, a ne da se ulaže u kao ekološki individualni prevoz koji opet potiče sasvim druge probleme iskapanja rijetkih minerala. I... Ali kako ćeš to potaknuti? Ali to nametanje ti rezultira sa stotinama tisuća konkretnih uništenih ljudskih sudbina. Kako ćeš to politički prodati? Tako što ćeš objasniti ljudima. Zato što ćeš većini dati nešto. Većini ćeš dati... Evo, na primjer, u Austriji su uveli kartu za prijevoz.
U Austriji su uveli uvode kartu za javni prijevoz koja će biti kombinacija željeznice, autobusnog prijevoza i nekog još. Znači da bi se potaklo ljude da idu javnim prijevozom, a ne automobilima, da jedan sjedi u automobilu. Postoje potezi koji idu više na ruku. Stvar je zapravo vrlo jednostavna u svojoj suštini. I zato postoje istraživanje i studije. Uložimo li sad toliko i toliko, za 10 godina će ti se uzeti još više i posljedice će biti još ekonomski strašnije. Mi ne možemo ekonomski razmišljati u roku od godinu, dvije ili pet, nego u roku od 50 godina da bismo shvatili zapravo koliko nas skuplje će koštati ukoliko sad ne budemo spremni za neke promjene. Htjela sam još samo jednu stvar napomenuti, dotakao si se nuklearne energije i ja tu moram naglasiti da nuklearna energija nije održiva energija. Dakle, ja jesam za istraživanje u tom području, posebice u razvoju fuzije, fuzičnog reaktora, posebice u smislu istraživanja torija. Međutim, ono što je nama problem sa nuklearnom energijom jest taj da ona nije čista i ona nije obnovljiva energija. Ali 100% dakle, niskouglična energija? Niskouglične, ali pitanje je odakle sirovina, prerada sirovine i na kraju krajeva pohrana radioaktivnog otpada. Tako da to ne možemo reći da je to rješenje, ne kažem da se ne treba ulagati u to, ali to nam nije gotovo rješenje. I još jedna stvar koju si rekao, koju mislim da je isto jako bitno osvijestiti u smislu te razumijevanja sveobuhvatnosti problema. Rekao si, moramo se koncentrirati dakle da mi zaštitimo ono naše, našu prirodu, naše more. Ali ti ne možeš zaštititi naše more bez globalne akcije zato što tebi globalno zatopljenje utječe na kiselost našeg mora i na opstanak vrsta u našem moru. Dakle, dizanje razine mora. Tako je. Nitko sam za sebe se ne može baviti zaštitom svog okoliša. To zbilja, kako je rečeno, mora biti na globalnoj razini. To je vrlo depresivno. A vrlo se teško dogovoriti kad ti imaš toliko čimbenika od same ekologije do ekonomskih, do društvenih. Dakle, naprosto je jako teško donijeti dogovore. Ja ću opet reći, složit ću se sa penalizacijom najbogatijih. Ne kažem da bi samo oni trebali snositi svu odgovornost. Trebamo je snositi svi. Ali činjenica je da 10% najbogatijih ljudi uzrokuje pola svih individualnih emisija stakleničkih plinova, 100 najvećih fosilnih kompanija uzrokuje preko 70% industrije. Ali nećeš dobra, vidjeti recimo, lipu toga. Kina, kako, ćeš toga? Kako bi ti Kinu riješila, na primjer, da, Indiju, koje su znam. Najveći zagađivači, emiteri. Nemam odgovore. Ja ne znam točno kako riješiti neke stvari, ali smatram da postoje ljudi koji se bave tim, da postoje stručnjaci koji pričaju, koji daju upute, koji daju primjere, ali manjka političke volje i manjka veće svijesti svih ljudi na ovom svijetu koliko nam je to važno. Dakle, s jedne strane, i zaključno ću reći nešto u svom, moram reći nešto u svom ovom patetičnom, naivnom tonu, jer bez toga ne može. I populizam, a to je da je naš planet u biofizičkom smislu nemogući je nemoguća je stalni rast gospodarskih aktivnosti i potrošnje materijala. No ono na čemu trebamo raditi je promjena paradigma, to je da postoji nešto što može imati beskonačni rast, a to su ljudske vrijednosti, to je solidarnost. I mislim da u tom pravcu trebamo razmišljati. Kako si dakle, naivna. Ako je, jesam, šta da ako je riječ, kako ovih dana vrište hrvatski mediji o presudnoj bitci za spas čovječanstva, onda se Kinu i slične zemlje može dovesti u bezizlaznu situaciju i nametnuti im, neka se cijeli svijet ujedini, i nametne im gospodarske i ine sankcije, najgore vrste. Ako doista svijet visi o niti, što priječi svjetske vođe da se po tom pitanju ujedine? Što se malog običnog čovjeka tiče, on je kao i obično, da, treba početi, banalno rečeno, ispred svojega praga, i naravno da ne možemo mi sami spasiti naš mali komadić zemlje, da svi moraju mesti ispred svoga praga. To je uvijek početni impuls za svaku pozitivnu preobrazbu i preobrazbu svijesti. Samo ako mogu reći, što se tiče ovih pitanja klasičnih obnovljivih izvora energije i nuklearne energije, tu mora postojati neka međuigra jednoga i drugoga, jer čini se da klasični obnovljivi izvori energije nisu dostatni, a da bi mogli zamijeniti sve ono što su nam fosilni pružali u ovih zadnjih
troznamenkastog broja godina. Recimo, vjetroelektrane je ispalo da su dosta loše i štetne za floru i faunu. I evo, to je uvod u moju sljedeću točku, a to je nastojimo pronaći neki holistički ili cjeloviti sveobuhvatan pristup. Tako. A čini mi se da je vrlo cinično od mnogih proponenata zaštite okoliša kada u svoju ideologiju zapravo guraju jednu nit potrebe za depopulacijom, dakle jednu protuljudsku, zrnce borbe zapravo protiv ljudi koje proizlazi iz opačene zapravo percepcije da su ljudi neka vrsta parazita ili nametnika na zemlji, a ne dio, koliko znam, još nismo postali kiborzi, a ne dio živoga svijeta, fauna i zapravo živa bića. I onda iz toga proizlaze depopulacijske politike, proabortivne i zapravo u srži protuljudske. Htjela sam te samo nešto pitati. Što ti misliš, kako će djelovanje mlade Grete Thunberg, koji tu stalno spominjemo, utjecati na ove mlade generacije, mlađe ljude koji misle da je na njima da oni ovo sve riješe? Pritisak odozdo, preferiranje zelenih politika od mlađih glasača je apsolutna činjenica, ali ponovno činjenica na sjeveru Europe i u Sjedinjenim Američkim Državama, u onim državama ili onim gradovima koji dišu demokratski, a ne republikanski. I to je to. I ponovno si pred istim zidom. U svo dužno poštovanje, solidarnost, globalno djelovanje, holizam, sve je to lijepo, od toga nema ništa. E sad, može se i dalje gubiti vrijeme o tome da se poziva na to ili se mogu odigrati sve karte na tehnologiju pa se pokušati amortizirati ono što nedvojbeno dolazi. U smislu nedostatka pitke vode, salinizacija, u smislu ugljikova 4 oksida, ovo je jedna od opcija. Sa umjetnim drvećem, apsolutno nuklearna energija uvijek i svugdje. I prelazak na umjetno meso, koliko god je na zlu glasu, prema svim istraživanjima, uskoro će postati krajnje rentabilno, odnosno, da prevedem to na jezik malog čovjeka, izrazito jeftino, jeftinije i ekološki od bilo kojeg drugog mesa. A to si za ove maske, za krave, da ne izdišu metan. Daj samo još da završim, pa onda reci. Što se tiče umjetnog mesa. Što se tiče ove okrutne logike interesa država, tog raison d'etat koji struji čak i u ovom tobože globaliziranom svijetu, to je interesantno kako neki imaju figu u džepu, a neki imaju dvije fige u džepu, primjerice. Neki će umjereno profitirati od porasta temperature. Primjerice, sjever Škotske. Primjerice, neke nordijske države, ne nužno Danska, ali recimo Finska, onaj gore dio prema Kareliji. Solidni dijelovi Ruske federacije, ali se sasma drugačije, to je ta kulturološka potka, ta famozna svijest, odnose prema tome, primjerice, Skandinavci će se natjecati u svom ekologizmu, na trenutke će to postati određena vrsta vjere, neću reći ideologije, ali vjere, a dok drugi, Rusi niti je to u direktnom interesu, pošto je praktički petromonarhija, jer ima na svom čelu monarha, a ovisi uglavnom o ugljikovodicima, ali je tu jedna druga stvar. Kina prema van neće priznati da se to događa, odnosno podbadati će Ameriku, neće riskirati svoj razvoj, svoj unutarnji mir, svoju ekstraktivnu prirodu, time da se u to upusti. Ali istovremeno će naseljavati Sibir Kinezima, jer im je jasno da je to prostor koji će uskoro postati kroz 20, 30, 40, a kamoli za, ne znam, stotinu godina, izrazito ugodno mjesto za život. On je trenutno praktički poluprazan i oni ciljano naseljavaju. Što znači da to je taj ultimativni cinizam. Oni su svjesni što se događa i oni već rade planove za svoje sjeverne provincije da ih lagano pomaknu tu, koriste uglavnom ekonomski pritisak i ekonomsku pologu, pošto se Rusija ne može u tom smislu braniti, tako da oni svi znaju što se događa. Ali prema van, naravno, logika interesa države i nanijeti onome drugome veću štetu, no sam pretrpjeti neku kritiku ili podnijeti neki teret. Želim neko nešto još dodati? Ja ću reći samo da sva ova rješenja koja se uzeju u tehnologiju i tako dalje, a koja ne rade na promjeni našeg nekakvog svačanja i naše svijesti, će u budućnosti opet kumulirati neku... A pri tome smo toliko ovisni o električnoj energiji. Neku drugu vrstu problema, i pošto nema Petra, ja ću se ovaj put osvrnuti na kršćanstvo. Ima u postanku stvaranje svijeta i tu je zapravo cijela srž problema, gdje Bog daje čovjeku, jel, ptice, sve životinje, sve biljke, sve stvoreno, da čovjek tim gospodari. U trenutku kad smo to gospodaranje shvatili kao vladanje nad tim svijetom, kao dominaciju tog svijeta, kao eksploataciju tog svijeta, tu smo krenuli ukrivo i to je ono što moramo mijenjati. Jer to je zapravo značilo da nam je svijet povjeren na brigu
na suradnju. Drugim rečima, znači, nema nam pomoći. Kineska komunistička partija se prebacio na kršćanski samaritanizam. Evo, kad smo kod kršćanstva, još jedna mala fusnota za kraj. Evo, sve supotpisujem od srca. Samo moramo paziti da ne zapadnemo u degeneriranu ljubav prema okolišu, u kojoj ćemo prestati mariti za ljude, a vidjeti okoliš kao nešto sveto. I upravo s time se sprda još Sveti Augustin u svojim ispovijestima. A mi prelazimo na našu sljedeću temu nakon kratke pauze. Aleksandre, kako ti se svidio novi film Branka Šmita, a bili smo vam dobri? Kako je prikazan braniteljski status u tom filmu? Nije mi se svidio, ali moram prvo iznijeti jednu popriličnu obranu Sokratovu. Kada smo ulazili u studio, Mati i ja smo se malo poričkali na temu filma. Mati se daleko više svidio nego meni i on mi odmah, znajući za moju ljubav prema filmu Metastaze, što znači nemam ništa protiv autora. Čekaj, ništa te nije podsjetilo na Metastaze u ovom filmu. Idemo korak po korak. On je upravo to rekao. On je rekao, ti si očekivao nove Metastaze. Ne. Bit je da svaki film mora funkcionirati sam za sebe i treba ga se gledati u njegovom nativnom obliku, ne ga uspoređivati. Metastaze, ako smo se već dotakli, to je film koji je funkcionirao na daleko dublji način nego samo ovaj prvoloptaški, kako ga je većina ljudi primila, voleći krpu, energiju, to što je išamara onog nekakvog tenisera. Dobro, nemojmo sad o Metastazama previše, ali, molim. Da dođemo do ovoga. Ovo čak nije bljeda kopija, ovo nije niko, ovo je poprilično skromno ostvarenje, ali pošto su mi neki filmski i kazališni djelatnice zamjerili da sam oštar u svojim analizama, ajmo krenuti od dobrih stvari. Filmska fotografija je izvrsna, tu pogotovo kontrasti. Govorimo o nebu, govorimo o prostorima koji su ruine, govorimo o hrđi, govorimo o panoramskim snimkama Zagreba. Trnja, Zagrebačko Trnje. Čini se da je snimano u vrijeme neke proslave, možda čak i za staru godinu. Film je sniman potkraj prošle godine, kada je korona bila i unatoč svemu je uspješno u tom smislu, snimljen. U tom smislu, dobra stvar. Ova ponavljajuća glazbena numera Damira Avdića, koja priča svoju priču, je također dobra, poprilično je mračna, daje nam mraku filma. Ajmo sad na ove druge stvari. Praktički u tom filmu ne postoji jedna rečenica, jedan lik, jedna situacija, jedan odnos koji nije ono banalno u banalnome. Kao babuška, otvoriš, imaš banalno, pa otvoriš novu babušku, ponovno banalno i tako u nedogled. U smislu da se svi ti likovi gotovo matematički precizno mogu naći u hrvatskom realitetu. Ali to je tako očito, to je tako nategnuto. Hoćeš branitelja koji je ustavni patriot, ali mu djetetu koje se u njega uzda prijeti, ono, ne znam, potonuće u ekstremizam. Hoćeš branitelja koji malo više vuče na ekstremizam. Hoćeš kao ministra kojeg baš briga želi politički preživjeti. Hoćeš njegovu šeficu protokola koja je neka napirlitana žena koju baš briga za ono, nju samo ne želi da je se uznemirava. Hoćeš generala tajkuna. Mislim, to je ko iz nekog ono udžbenika. Pa šta, nije to stvarnost? Stvarnost je, ali stvar je u tome da to mora polučiti neki osjećaj. To te mora na neki način šokirati. To te mora imati nekog safta, nekog šuga. Ne može biti tako. Dobro. Ajde, samo još par stvari da kažem. Još jedna rečenica. U tom smislu, kako se moglo inovirati? Pa mogla je biti neka spletka kod tog ministra. Mogao je René Bitorac biti u nekoj ulozi koja nije tisućite iteracije novo zagrebačkog štemera, malo drugačije to. Zašto on ne bi, recimo, bio pukovnik nekakvog Hrvatskog vijeća obrane ili tako nešto? Pa to tisuću mogućnosti. I u tom, pa ne znam, imaš nekakvu katarzu, ovaj kao klone u ekstremizam, to traje 2 minute, ovaj odustaje od svega bez borbe, a 10 minuta prije se bio ljutio na ove zašto tamo. Pa nekakvi ulaze Srbi i Židovi koji odjednom kao su predmet poruge bez ikakvog objašnjenja, bez ikakvog, to može se kroz nekog lika spustiti, može se ono pokazati da je to nekome utjeha za nešto, da ih je neko navuku na nešto, da je neka trauma. Uglavnom, poprilično skromno, kažem, nemam ništa protiv redatelja, obožavam. Evo, Matija, izvoli kontru udari. Pa dobro, kontra možda neće biti dijametralna suprotnost Aleksandrovu dojmu, jer moj dojam nije da je riječ o superiornom filmu hrvatske kinematografije, nego o pristojnom ostvarenju koje nudi više dobrih strana nego onih loših. Najviše od svega mi se svidjelo, možda ovako govoreći na apstraktnoj razini, svojevrsna dekonstrukcija odnosa prema braniteljima u hrvatskoj kinematografiji, jer im konačno redatelj ne pristupa kao u dosadašnjih
prethodnih nekoliko desetljeća gotovo svaki redatelj koji drži do sebe onako pljuckajući na branitelje, nego s dozom suosjećajnosti i pokazivanja zapravo nemoći tih ljudi, njihove društvene izgubljenosti, egzistencijalnih kriza. Oni nisu prikazani kao uzročnici problema, nego kao neka vrsta izgubljenih ljudi, uhvaćenih između svoje prošlosti i sadašnjosti, besperspektivnosti, bivanja jednim sredstvom ovako moralnih i svakih drugih ucjena političkih elita koje ih zapravo iskorištavaju u vlastite uske svrhe. Dakle, čini mi se da je film implicitna polemika sa svakim dosadašnjim filmom u hrvatskoj kinematografiji, gdje je motiv branitelja uvijek bio vezan uz alkoholizam, uz nacionalistički ekstremizam, uz koje kakve ispade, obiteljsko nasilje, narkomaniju i drugu vrstu egzistencijalnih promašenosti. Dakle, to je ono što je za mene glavna svjetla točka filma. Ali to je normativni, a ne umjetnički sud. Sama činjenica da je drugačiji od prikazivanja, kako tvrdiš, u jednom svjetlu, to nije umjetnički argument. To mora umjetnički funkcionirati. To može provocirati, to može argumentirati, to može braniti, to može šokirati, ali umjetnički. To mora raditi umjetnički. To ne može biti racionalna udžbenička priča. Pa, gledaj, Branko Schmidt nije bio nesklon udžbeničkim pričama snimajući filmove 90-ih. On je zapravo prošao zanimljiv put od neke vrste otkrivanja problematičnih društvenih točaka krajem 80-ih u prošlome sustavu. Kroz film Sokol ga nije volio. Onda je zapao u neku vrstu apologije sustava 1990. godine, da bi počevši od Metastaza pa do danas opet propitivao neuralgične točke, ali više ne u jugoslavensko-komunističkom sustavu, nego u Republici Hrvatskoj. Film nije lišen elementarnih umjetničkih vrlina. Ima tu i patosa koji ne pada u banalnost. Uvijek sam ponajviše kritičan prema scenarijima hrvatskih filmova, jer kada nastoje biti realistični, nisu realistični. Ovdje doista scenarij jest realističan i dijalozi su takvi. Nema praznoga hoda ni stvari. Ja razumijem zapravo da si ti možda želio neku vrstu filma koji će razotkriti neke stvari koje se zbivaju u glavama ili koje se vide kroz postupke pojedinih likova. Na moćan način. Međutim, na upojan način. Ovaj film je minimalistički i komoran i tu nema velikih kao takav je zamišljen. Rukavaca radnje, kao takav je i mišljen. On bi bio zapravo sasvim dobra čisto i kazališna. Čisto primjera radi ovaj. Kazališna predstava, samo da zaokružim misao. Dakle, ovdje se neki njihovi razlozi zašto se ljudi tako ponašaju mogu implicitno iščitati iz tih samih postupaka i činjenici njihove pripadnosti toj društvenoj i socijalnoj skupini. A patos? Gdje je recimo lociran patos? Ja ga nisam našao ni u tragovima. Patos je prisutan u različitim oblicima kroz čitav film zapravo. Kroz prisjećanje na ratne traume, kroz prepoznavanje nepravdi i stješnjenosti u tu klopku koju su oni sami barem implicitno svjesni. U obiteljskom odnosu glavnog lika u samom završetku filma, pa i u onim rijetkim, pomalo nasilnim scenama koje su isto nabijene patosom, rekao bih. Ali to su granule, to je tako sve nešto. Dobro, način, Marijana, kako si ti doživjela sažeto ovaj film? Nastavit ću se na patos, pa ću reći ono što ja smatram bitnim. Najpatetičniji je jedan stereotipni motiv u filmu, a to je kada glavni lik koji je liječen alkoholičar, inače dosta idealizirana projekcija branitelja, ne kažem da nije bilo takvih, nego on obuhvaća sve ono što redatelj želi da dobar branitelj bude. Dakle, i mudar, i distanciran u odnosu na politiku, i teško je sudbinu imao. Liječen alkoholičar i tu me ne popušta kada mu bude toliko teško da želi otvori bocu, mislim, ko svaki pravi alkoholičar čuva bocu žestokog pića ispred televizije, to mi nije baš uvjerljivo. Kada natoči u čašu pa je ipak baci, ne uzme je, to je recimo vrlo patetičan, ali dosta trivijalan moment u filmu. Dakle, film je izrazito angažiran i kad govorimo o angažiranoj umjetnosti moramo vidjeti kako se odnose estetski sloj filma i ideološki sloj filma. I film ima dosta povijesnih referenci.
na stvarne događaje. I ja bih rekla da je tu moj problem s filmom, što on ne daje neki novi kut gledanja koji bi bio kompleksniji, koji bi nam dao nešto što ne možemo u nekim analitičkim pristupom stvarnim događajima do kojeg možemo doći, nego zapravo pojednostavljuje stvari. Imali smo tu referencu na plinske boce u Savskoj. Ajde, u filmu su malo dodali i neke detonere kojih u stvarnosti nije bilo, pa nije bilo toliko opasno. To mogu staviti za umjetničku slobodu i neka bude malo više napetosti u filmu. Ali tamo gdje film pada, po meni, jest zato što prikazuje, sve svodi na odnos vlasti koja korumpira branitelje, koje traže isključivo vlastito priznanje, a ne vlastitu materijalnu korist, ali ipak su pritisnuti egzistencijom pa pristanu za materijalnu korist. Dok su stvarni događaji takvi da nije bio odnos vlasti i uvijek je kod braniteljskog bunta udruga. Neću govoriti o braniteljskoj populaciji koja živi izvan nekog direktnog petljanja s politikom, neke potrage za korist. Dio njih uživa zaslužene mirovine invalidske, dio njih živi teško. Ne želim ulaziti u to, nego govorim o tim događanjima gdje je zapravo u filmu fali opozicija, ne piše koja je vlast, ali u filmu je bilo da se legalna vlast htjela rušiti od strane opozicije pomoću branitelja i da je od početka to bilo tako organizirano. U filmu nedostaju ljudi koji su kasnije ili završili u zatvoru ili su promjenom vlasti završile jako blizu onih koji su to vodili, nego je samo se daje taj trivijalan prikaz, vlast je zločesta, koja god, ne piše koja. Ma da je barem zločesta, da barem korumpira 2-3 praktički ko robota odglumljeno. Pa ima nema, referenca nema na HDZ koja je opet dosta trivijalna, ali opet ne kaže da je vlast HDZ, ali nema ovog kompleksnog odnosa korištenja, a ima referenci, nije nužno da to bude tema. Ima referenci, ali nema odnosa da kad je HDZ u opoziciji da koristi braniteljsku populaciju i opet neke ljude koji se nametnu kao vođe branitelja, koji nisu reprezentativni i zbog kojih možda branitelji imaju loš imidž u očima javnosti, ispada da su branitelji tu neki idealisti, da su vođe pobune, ne branitelji. Branitelji često jesu bili idealisti koji su išli svojevoljno u rat. Dakle, da su vođe pobune neki čisti idealisti, da pobuna nema veze s materijalnim interesima i zahtjevima, nego sa simboličkim zahtjevom za priznanjem. I da od početka nema veze s politikom. Ako ima veze, onda je to odnos branitelji protiv vlasti, a zapravo stvarnost je sasvim drugačija. I tu film pada kao angažirani film i kao umjetnički film, kad daje jednostavniju, bez bonusa, sliku stvari. Mislim da je pogrešno, evo samo ću kratko, kada tražiš da film replicira događaje u Savskoj ulici, on to nema ambicija to činiti. To uopće nije moj argument. Poetičnoj i sociološkoj analizi te društvene skupine. I odbacio bih tvoju tezu da su branitelji i vođe pobune prikazani idealizirano. Oni nisu idealizirani čak ni kroz glavnoga junaka, koji ima također mana koje su vidljive i prisutne u filmu. On je vrlo idealiziran. A pogotovo kroz ostale vođe pobune koji na kraju padnu upravo zahvaljujući korumpiranoj vlasti i svojim uskim interesima. Idealizirani su zato što oni kao nastupaju vođe pobune, nastupaju iz ideala, a realne vođe pobuna, ja ne mislim da treba biti referenca direktni, film, ali ništa složenije. Ali što smo vidjeli od pobune same? Samo malo, poanta je da je ova društvena skupina, braniteljska, jako zanimljiva za filmske priče. Pa onda sad se stječe dojam da zapravo bi trebalo nekakve osobne, radi filmove s temom osobnih nekakvih malih priča. Ali ono ili što je tužno je što naša kinematografija ne pokazuje zapravo da su to zanimljive priče, jer se braniteljima bavi koristeći zapravo da bi prikazalo nekakve zapravo stereotipe, zapravo arhetipove, tako reći. Ovo što je Marijana rekla, ja se s tim slažem da su, nisu romantizirani, ali su jako stereotipizirani i ne ulaze u suštinu stvari, ne ulazi se u kompleksnost same problematike. Isto se slažem s Marijanom da nisu prozvani u filmu ili problematizirani profiteri. Oni koji su zapravo
na bazi tog braniteljskog statusa profitirali, ali su i zaslužni. Taj film nije ali je to biti bitno, epski film. Nekakav. Ne treba biti epski film, ali ako se prikazuje ta nekakva realnost situacije kakva jest, onda se treba prikazati činjenica da postoji jedna manja šačica ljudi koja je doprinjela tome da se ljudima danas više ne da slušati o braniteljima, a koja je profitirala od cijelog tog narativa, zbog čega ispašta veća skupina ljudi koji jesu bili branitelji i zbog čega oni, ono što film dobro problematizira, nemaju svoj status. Njih je politika, njih je general u filmu. Oni njih namire nekakvim penzijama, povlasticama, pod navodnim znakovima, zaposlenjem, kćeri, djeteta i tako dalje, ali zapravo ne riješe njihove probleme i ne riješe njihov status. To je način na koji naše društvo se odnosi prema braniteljima. Mi ih tamo ušutkamo tim nekim stvarima i onda pričamo kako oni imaju velike privilegije. Ono što sam ja vidjela kao potencijal u ovom filmu je da se zbilja dublje uđe, sočnije uđe, što bi rekao Aleksandar, i u tom smislu ću se složiti sa Aleksandrom. Nekako mi djeluje dosta plošno i zapravo mi je žao da ideja nije razvijena u seriju u kojoj ćemo moći malo dublje ući u sve te priče, u sve te odnose, u sve te strukture na kraju krajeva, jer mislim da bi za to bio dobar potencijal. Kažem, ja bih voljela da smo imali priliku ovo gledati kao seriju koja će ovaj film je jedva realiziran potkraj prošle godine kad je pandemija bila. Znači, ako 72 mogu. Minute. Ako mislim, mogu, samo trebam samo da kažem, to je pitak, film i pristojno ostvarenje. Mislim da će biti dobar za televiziju. Jako je gledljiv, jako ga je lagano pratiti. Samo kažem, mislim da jest otvorio nešto u odnosu na filmove koji se inače dotiču branitelja na vrlo površnoj razini i žao mi je da se nije dublje ušutao. Matija? Pa čini mi se da film ne može reći sve što mi mislimo da bi se filmom ili u filmu trebalo reći i da ono što je film želio reći da je vrlo dobro i kvalitetno rekao. Iskomunicirao. Iskomunicirao, upravo tako. A upravo to što zapravo i Marijana i Lana izdvajate kao... Dakle, ti primjeri potkupljivanja zapravo vođa pobune na kraju filma, namirivanja njihovih uskih interesa da se podvrgnu tom, da zapravo izdaju svoje ideale, kratko rečeno, pa upravo to je kritika i vlasti i implicitna kritika Hrvatske demokratske zajednice i odnosa političkih elita prema braniteljima. Dakle, čini mi se da upravo film pokazuje ono što vi tvrdite da u njemu nema. Puno je kompleksnije. Stvarnost nije bili neki pošteni vođe pobune pa ih neko potkupio. To nije. Pa oni nisu pošteni. To film demonstrira da oni nisu pošteni jer su potkupljivi. Krenuli su iz ideala u filmu. U stvarnosti pobune nijedna velika braniteljska nije krenula iz ideala. Promotri film u cjelini. Ako su na kraju potkupljeni, nisu pošteni. Da, ali oni kreću iz ideala, a dok kod nas u hrvatskoj realnosti pobune branitelja su najčešće kretale od redova onih koji su profitirali na tom pitanju i onih koji se nisu brinuli za cijelu braniteljsku populaciju, već za nekakve svoje partikularne interese i interese HDZ-a koji ih je često instrumentalizirao. Pobune, mislim da je to manijalno. Pobune branitelja su uvijek kretale iz ideala, ali su ti ideali nerijetko bili instrumentalizirani u uske ali političke svrhe. Ali to potkupljivanje koje spominjete, pa kako se to može linearno dogoditi? Znači da čovjek dođe i onda im saopći to. Pa evo ti scenaristički zaplet, uzmeš jednog koji je labilniji ili ima neki dug iz prošlosti, posiješ sjeme, recimo, mržnje ili određene pomutnje između njima, pa jabuku ih na taj način razdora razbiješ. On može u nekom trenutku puknuti, pa se on čovjek osvetiti. Ja sad samo čisto se ove scenarističke rukavce, on ništa, pa evo, takne tipku, takne tipku, a ne ocvira melodiju. Napiši scenarij, predaj na harci, možda. Zapravo prikazuje beznađe. Da bilo što... Da oni padnu šapton tako, jer ovaj dođe, ovaj jedan potegne pivču, govorim sa dobro, nećemo doma. Sada sve detalje, sve kadrove, znači cijeli film ste ispričali, ali hvala vam za večeras. Pa studen je odličan mjesec u kojemu možete pogledati neki domaći film i baš ovaj sa ovom tematikom, iako su vremena teška za ići u kino, ali pokušajte. Poštovani gledatelji, pratite nas putem aplikacije HRTi na mobilnim telefonima, tabletima i računalima te pametnim televizorima. Naravno i na YouTube kanalu HRT-a. Repriza kao i obično. Srdačan pozdrav i doviđenja do petka.